Fatima Abu Hašem, rođena 1996. godine, ulica Al-Jala. Kada pričam sa palestinskom djecom koja se nalaze po Europi, bude mi ih žao. I ne želim biti poput njih, jer oni su u dijaspori. Oni siju svoje snove u zemlji koja nije njihova. A snovi rastu sa ljudima i sa zemljom. Ja volim život. Volim igru i volim ljude. Voljela bih samo na jedan dan biti predsjednica Palestine i proširiti ljubav i mir među ljudima. Okončati mržnju i prkos u njihovim srcima i staviti tačku na unutrašnju podjelu zemlje. To bi bila moja prva predsjednička odluka. Ali nažalost ja nisam predsjednica, napolju je rat. Rat je počeo bombardovanjem. Bombe su padale kao kiša. U strahu smo istrčali iz škole i vidjeli kako je cijeli svijet se razbježao po ulicama. Ljudi su tražili svoje sinove, sestre, majke. Svi su okolo trčali sa pogledom uprtim u nebo. Iskreno, sve to je jako čudno izgledalo. Izdaleka sam vidjela jednu ženu koja je istrčala bosonoga u pidžami. Isprva je nisam prepoznala, ali kad sam se dovoljno približila, Bože, pa to je žena moga ujaka. Ona dotjerana koja nikada iz kuće nije izašla da nije bila besprijekorno odjevena. Tad sam bila uvjerena da je počeo rat. Prošlo je više od godinu dana kako pričamo o ratu i svaki dan ga iznova proživimo u detalje. Televizija, telefoni, zvono na vratima, sve to me podsjeća na rat i zato ih i ne volim. Znate, ja sam čak bacila svoj mobilni telefon. Najviše me plaši ako ostanem sama. Pomislim, šta ako se opet zarati, a ja budem sama, ko će me zaštititi? A kad sam s porodicom, onda mislim kako da ja zaštitim njih. Ja sam imala jedan veliki san. Htjela sam biti glumica. Ali taj san je polako počeo blijediti. Jer u mojoj zemlji ne gledaju blagonaklono na glumice. Iako je gluma važna i omogućava mi da svijetu predočim patnju moje zemlje i društva. Ali imam ja i drugi san. Ako se ovaj prvi ne ostvari, htjela bih biti novinarka. Treći san je da stvorim svoju porodicu koju volim i koja mene voli. Četvrti san je da budemo slobodni i da se zastava Palestine slobodno vijori. Peti je da vidim ljude sretne, bez smrti.
razaranja i ratnih uništavanja. I šesti, a i posljednji je da završim ovaj monolog i da siđem sa sebe.